Și aia în prodor. Borne sose. Sosa sjajno, činio se ušao kazani prostor, lopta na drugu stranu, desnom nogu, a tamo je Andrej Kamarić, pogledajte kako je skočio i prokucao loptu u mrežu Kordona. Možda će dalje još ljepše sudjelovati vas sjajno. Pogledajte trenutak, Sosa je skupcijao, Kamarić iz velike danje skočio, brutalan. Brutalan gol glavu Andrej Kamarić, Andreja Kamarića. Desnom nogom Sosa, slabio nogom je centrizao Kramarić, pogledaj kako je došao i zakucao loptu mrežu Gordon, Gordon se bacio vjerovača.